Pozdrav, bok, Darko je. U još jednoj epizodi serijala Fotograf portreta, ovaj puta što se krije u stvari iza procesa fotografiranja portreta, kako to izgleda, zašto se uopće rade neke određene faze i može li se uopće nešto preskočiti. Što možeš očekivati sve vezano uz cjelokupan proces i kako će to teći jedno kroz drugu fazu i na koji način će to izgledati. Ovaj puta samo onako općenito u sljedećim epizodama, dijelovima, malo detaljnije oko svih faza, ali ovako općenito. Zašto uopće imamo više faza što se tiče fotografiranja portreta? Prvenstveno zato jer ako dođeš samo onako na fotografiranje, klik, evo, napravit ćemo nešto, a na kraju to bude slično kao što ti je fotografiranje za dokumente. U tom slučaju dobiješ fotografije kakve jesu za određenu namjenu koja je unaprijed i dogovorena i propisana u ovom slučaju za dokumente i nemaš šta previše birati, nego doslovno svi na kraju dobijaju iste fotografije, sve to na kraju isto izgleda što se tiče svjetla, što se tiče ostalih stvari, a na kraju ono što većinom čujem jako rijetko postoje ljudi da im se stvarno sviđaju te njihove fotografije za dokumente, tako da to je jedan dio možda problematičan što se toga tiče. Zato imamo više faza što se tiče fotografiranja portreta. Prvo bi svakako bilo konzultacije. Znači, u osnovi da porazgovara fotograf sa osobom koja će biti fotografirana, što se u stvari očekuje, u koju svrhu su fotografije, zašto i na neki način fotograf zajednički sa osobom dođe do toga kako bi u stvari trebalo izgledati fotografiranje, kako bi se možda trebalo obući, to jest kako napraviti izbor odjeće, da li uređivanja, frizure, šminke i ostaloga, ali isto tako i ambijenta, također da li će to biti studijski, da li će to biti negdje na određenoj lokaciji i slično. To je prva i osnovna faza da se uopće počne, ako smo prošli već onaj dio da li u stvari osobi odgovara taj fotograf, to jest da li se međusobno funkcioniraju, što bi možda bilo nulta faza, ali dobro. Krenemo znači od ove prve. Druga faza bi bila potpuni dogovor. Znači kad se već napravi ovaj razgovor, isplanira se, dođe se do toga, pogleda se koji je to možda datum mogući, koje je to vrijeme dana, što se sve mora dodatno možda dogoditi da bi se sve poklopilo. Možda je riječ o nekom vanjskom shootingu, to je fotografiranju gdje je riječ i o vremenskim uvjetima koji se moraju poklopiti da bi bilo. Ali isto tako i da se napravi kompletna shot lista, to jest popis fotografija koje je potrebno napraviti već prema prvotnom razgovoru, to jest prema prvoj fazi gdje se definira čemu služe u stvari uopće te fotografije. Što može biti doslovno od jedne fotografije do određenog broja, već ovisno o tome što je zamišljeno i što je potrebno raditi. Treća, ona najvažnija faza je ipak fotografiranje. Znači, našli smo se fotograf i osoba koja se fotografira, ili osobe, ako je reći možda o grupnim fotografijama. I tu također bih rekao da imamo par, možda čak i podfaza. Od toga da se malo priviknemo na kameru, do međusobne suradnje fotografa sa osobom pred kamerom, to jest pred lećom, u smislu da se i pokaže i što se tiče poziranja, znači fotograf da pomogne što se tiče poziranja, kako izgleda, kako možda nešto bolje napraviti, na koji način bolje stati, šta raditi sa rukama naravno, također možda i dodatno pomoći u postavljanju same atmosfere, ako je riječ možda o nekim veselim fotografijama, da se ipak bude nešto veselije, da ne bude onak smrtno ozbiljno, pa teško je onda uopće osobi da bude neki smiješak, što ne može normalno biti na naredbu, nego
da i ta atmosfera bude sukladna sa samim tim fotografiranjem. Znači, tu u stvari dođemo do tih fotografija gdje može, ali i ne mora biti da se tijekom fotografiranja dođe do nekog feedbacka, da osoba također vidi kako izgledaju te fotografije, da vidi možda još se nešto sviđa, možda ne, možda treba nešto dodatno napraviti i slično. Tako da to je ona osnovna nezaobilazni dio samog tog fotografiranja, da se uopće dođe do fotografija. Ova faza je stvarno onako, bez nje se ne može, bez ostalih su rezultati onako ovisno o tome. Nekad se mogu neke stvari preskočiti, ali u većini slučajeva na kraju rezultati budu onako čisto slučajni, možda random. Dođemo, ajmo nešto napraviti, ajmo vidjeti šta će ispasti i na kraju to bude možda ne ovaj puta, možda baš nije ispalo kak spada. Zato u svakom slučaju prije toga je dobro planiranje, to jest ta prva i druga faza. Nakon što je gotovo fotografiranje, imamo i fazu da je potrebno i odabrati te obraditi fotografije, jer nakon samog fotografiranja te fotografije koje su dobivene, sirove, ipak ih je potrebno dodatno malo obraditi, ne u smislu photoshopiranja što se tiče fotografiranja portreta, da to treba biti savršeno, ten lica, sve je savršeno, već općenito što se tiče malo postavki od boje, možda malo svjetla, možda također i ipak neke stvari, ako je riječ na primjer o poslovnim portretima, doslovno samo o nekim sitnicama koje je potrebno maknuti, privremeni nedostaci poput bubuljica, poput možda podočnjaka od neispavanosti i slično. Tako da tu je što se tiče obrade fotografija, ne ide se nikad predaleko, nema smisla to napraviti, ali uz to je naravno i dodatno potrebno odabrati koje od svih tih fotografija, budući da često nije isti broj fotografija koji se napravi, da isto tako odmah i da su sve za daljnju obradu i da imaju smisla. Ovo može biti u suradnji sa osobom koja je fotografirana, to jest koja je na portretu, ali isto tako u nekim slučajevima to fotograf sam odradi. I zadnja, peta faza, bi u stvari bila isporuka samih fotografija, gdje možda dodatno u suradnji sa portretiranom osobom možda je potrebno napraviti dodatne neke sitnice, izmjene, ali isto tako i odabrati i savjetovati osobu kako će dalje koristiti, ako to već nije napravljeno tijekom neke od prethodnih faza, kako će te fotografije u stvari biti upotrebljene, na koji način, gdje ima smisla nešto upotrebiti, koji format, ovisno o tome da li se isporučuje više različitih formata, koji format gdje je moguće upotrebiti i na koji način najbolje, te to u osnovi završava taj cjelokupni proces gdje osoba koja dobije portret na kraju, to jest fotografiju portreta, može koristiti, prema već dodatno možda savjetima što, gdje i kako od strane fotografa. Ovo je kratki pregled kako u stvari izgleda takvo jedno fotografiranje portreta. Većinom se to sve ne radi u istom danu, nije moguće vremenski, ali može se onda napraviti u više. Sljedeći puta zato malo detaljnije oko ove početne faze, to jest pripreme same, kako izgleda priprema za fotografiranje portreta, što bi moralo postojati, a što se možda nekad može i izbaciti. Vidimo se sljedeći tjedan vezano uz to. Pozdrav, Bog kod Darka!